Neki dan ste komentirali odnosno na dan obljetnice, 30. obljetnice ubojstva obitelji Zec. Bilo ste prilično osobno, pa čak i bešćutno. Što još da napravimo? Jeste li možda promijenili svoj stav po tom pitanju? Možda je to zvučalo grubo, međutim ponovit ću. Za one koji to ne znaju jer su bili mali, za one koji su bili mladi, pa nisu dovoljno upućeni, i za one koji imaju dovoljno godina i koji ovo slušaju, i toliko su cinični da će, bez obzira na to što ja rekao, mi dalje po svome, i usporediti me kao što je to jučer napravio Centar za mirovne studije, da sam prešao na stranu zla, na kojoj su Mladić, Tuđman, Mlačo, svi su oni to uspustili zajedno. To su ljudi koji su u Hagu tražili reviziju oslobađajuće presude hrvatskim generalima. To je to društvo. Dakle, slučaj Zec je točno 30 godina. Je slučaj mučkog, kukavičkog ubojstva jednog zagrebačkog mesara, Srbina po nacionalnosti, bogatog čovjeka, o kojem se pričalo svašta što me ovdje uopće ne zanima. Dakle, žrtva projedine Mihajlo Zec, zagrebački mesar iz centra grada, slučaj na Trešnjevci, čovjek sa dosta novaca, sa obitelji, sa troje djece, čovjek koji je mnogima uzemljivao novac, i tako se našla jedna skupina kriminalaca u uniformama hrvatske policije, kriminalaca sa predratnim dosijenima, većina njih, i to ozbiljnim dosijenima, ljudi bez morala, bez empatije, i ko za vraga, u uniformama hrvatske policije, a ne za pojedinci. Našli su lako metu u tom trenutku, bar mi se to tako činilo. Čovjek je bogat, može ga se opljačkat, a i Srbin je, neće niko trebati. Vukovar je pao 3 tjedna ranije. Jedan od sudionika u tom gnusnom činu je imao obitelj u Vukovaru koja je nastradala što ga ničim ne opravdava. Drugi su očito imali kriminalne namjere, što se pokazalo i kasnije, jer nakon što su greškom hrvatskog pravosuđa u početku pušteni, kasnije su završili zatvoru, zbog novih kaznenih djela, dakle radi se o ljudskom talogu. Hrvatska država s tim činom nema ništa. S nekim činovima tokom rata je imala po zapovjednoj liniji, po sudjelovanju, odnosno doprinosu nekih vojnih zapovjednika, da sada ne ističem, i to je bilo vrlo mučno. I od toga se nije moglo pobjeći, hrvatska država je za to sudila. Ovaj slučaj je slučaj jedne pljačke u kojoj je ljudska pohlepa, ljudsko zlo, bez obzira kojim uniformama, na vlastitu inicijativu bez sudjelovanja u tom trenutku bilo kojeg vertikalnog ili horizontalnog tijela hrvatske države, u paklu rata, činom eterohijena rata, ako se ne varam 4 muškarca i 1 žena, došla pljačka Mihajla Zeca, to je krenulo nespretno, ubili su ga i onda su pokupili sa sobom 2 svjedoka, gospođu Mariju Zec i mlađa čera Aleksandra. 2 djece, Dušan i čini mi se Gordana, su ostali u kući. Oni to nisu vidjeli. Zbrisali su, probili se do snimanja i tamo ih likvidirali. To je to, to je grozno. Moje pitanje glasi, je li to nakon 30 godina razlog za flagelanstvo? Je li svake godine, ili svake godine, hrvatska službena politika treba priznavati neki svoj veliki grijeh, s ovim grijehom hrvatska politika sa činom ubojstva, oduzimanja ljudskog života, nema ništa. Pa ni Tuđman, pa ni taj nesretni Vlado Šeks, koji je davno rekao da ga je toga stid, da ga je stid tadašnjeg propusta hrvatskog pravosuđa, policije, državnog odvjetništva. Šta je još potrebno? To je bilo moje pitanje. Jer ta politika, dakle, nabijanja kompleksa svakog, to moralno kamatarenje, slušajte dobro, to je moralno kamatarenje u kojem neki ljudi sustavno sudjeluju i žive na tome. I koliko god ti puta kažeš žao mi je, grozno je, nije dobro. Klekni, lezi, skini se, to ne prestaje. E, kako se borimo protiv takvog pristupa i maltretiranja svih drugih i Srba, i srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, koji je i uzrokovao, ali i platio. Tako se borim i ovdje. Upravo zato jer imam akreditive. Ti akreditivi nisu drugarski, kao Tukovsko. Ti akreditivi su akreditivi borbe za prava slabijih u Hrvatskoj, a to je srpska manjina sve ove godine, ali to se promijenilo. Oni koji ih predstavljaju više nisu slabiji. Pupovac i družina su jaki. Arogantni.
izmišljaju, lažu, upiru cijelo vrijeme, to su moralni reketari, moralni kamatari. I o tome se tu radi, na Srebrenicu ću se još vratiti, jer taj slučaj od prije nekoliko dana zaslužuje posebnu pozornost hrvatske javnosti, BiH javnosti, jako dobro znam čemu se radi, da ne bi opet bilo, dakle, da bi lekcije dijela oni koji nisu nikad ne tišli Srebrenicu. Mnogi jesu. I da preko noći postaje da